dječjim vrtićima grada Rijeke neupisano je ostalo 331 dijete jasličkog uzrasta s oba zaposlena roditelja. U gradu su pronašli prostore koji će se do rujna urediti za prihvat djece. Na cestama Primorsko-goranske županije u prvoj polovici ove godine 23% je više prometnih nesreća u odnosu na lani, poginulo 12 osoba. Počela energetska obnova i uređenje fasade starog dijela osnovne škole Čavle. Projekt je vrijedan 600.000 kuna. Za 159. obljetnicu rođenja Gustava Klimta Muzej grada Rijeke posjetiteljima poklonio besplatnu vođenu turu izložbom Nepoznati Klimt, ljubav, smrt, ekstaza. Sedmo izdanje automobilističke utrke Intercar Sučka ovog će vikenda okupiti 150 posada iz tri države. Vrijeme sutra pretežno sunčano, a u gorju i na širem riječkom području prolazno više oblaka i mala mogućnost za pokoji pljusak. Za 331 dijete većinom jasličkog uzrasta soba zaposlena roditelja za sada nema mjesta u riječkim vrtićima. Tako barem kažu privremeni rezultati nakon zaprimanja prijava za upis najmlađih u neku od riječkih predškolskih ustanova. Dakle, to su roditelji koji zaista imaju nasušnu potrebu za jaslicama i prvenstveno su to lokaliteti zapad grada, dakle Zamet, Srdoči, Drenova i nešto malo zapravo je povećan interes na istočnom dijelu grada, odnosno Trsat Vojak i Vežica Gornja. Iako je u proteklih nekoliko godina grad Rijeka uložio preko 90 milijuna kuna u izgradnju novih vrtića, čime su povećani kapaciteti za preko 600 djece, brojka neupisane djece i dalje je ista. Međutim, istovremeno nam državni pedagoški standard zapravo sugerira broj djece u skupinama i mi smo se toga dosta strogo pridržavali, jer smo smatrali da broj djece u skupinama nije slučajan, on zapravo uvjetuje da to dijete se osjeća sigurno. U Dječji vrtić Rijeka upisano je tako do sada 1990 djece, u Dječji vrtić Sušak 506, dok ih je u Dječjem vrtiću More ukupno 514. Trenutno je sada kod nas na listi čekanja ostalo 62 djece koji nisu našli mjesto u jaslicama. Vrtićku djecu smo svih upisali, čak i onu djecu čiji roditelji nisu zaposleni. Ta brojka još uvijek ne odražava stvarno stanje stvari. Znači, neka djeca od njih 62 su prijavljena u vrtiću Rijeka i u vrtiću Sušak. Imali smo dogovor, znači i roditelji su obaviješteni do 12. srpnja da se odjave oni koji su primljeni na više mjesta. Međutim, to se nije poštivalo. Ipak i dalje je tu problem velikog broja neupisane djece, a na čijem rješenju u gradu naporno rade. U ovom trenutku zapravo prvenstveno na inicijativu zamjenice gradonačelnika gospođe Sandre Krpan grozničavo se dakle po cijelom gradu traže prostori koji bi u ovom trenutku mogli se prenamijeniti u skladu sa državnim pedagoškim standardom, znači da postoji određena kvadratura, da imamo vanjski prostor. Neki od prostora pronađeni su u sastavu Dječjeg vrtića More, a uređeni će biti do rujna. Jedan prostor bi bio u vrtiću Kvarner, gdje će se adaptirati i preurediti postojeća kuhinja, koja je nekada bila centralna kuhinja. I biti će u dvije odgojne skupine u vrtiću Vidrice, znači isto jaslička doba. Riječ je zapravo o vatrogasnim mjerama. Pravo rješenje leži u novim vrtićima, čija se izgradnja planira na Krnjevu i Rastočinama, a koji će uvelike rasteretiti pritisak na postojeće kapacitete. U prvih šest mjeseci ove godine zabilježeni su poražavajući podaci o stanju sigurnosti na cestama u Primorsko-goranskoj županiji. U odnosu na isto razdoblje prošle godine dogodilo se 23% više prometnih nesreća u kojima je stradalo čak 12 osoba. Od ukupno 12 poginulih, 5 su vozači motocikla i jedan mopedist. Uglavnom, u velikom broju slučajeva se radi o njihovoj krivnji, najčešće to nepropisna ili neprilagođena brzina. Ove godine policija pojačala mjere, i preventivne i represivne, no zadovoljavajućih rezultata za sada nema. Nema mjesta zadovoljstvu,
Ono što mi pokušavamo je da se fokusiramo upravo na teške prometne prekršaje koji dovode do prometnih nesreća i stradavanja. Mislim da ipak u jednom dijelu plaćamo posljedicu ovog lockdowna i pandemije COVID-a. Jednostavno je došlo do jednog opuštanja kod većine građana. Na sjednici Županijskog savjeta za sigurnost cestovnog prometa govorilo se i o parkirališnim kartama za osobe s invaliditetom. Uvođenjem aplikacije poboljšan je sustav za praćenje izdavanja i kontrolu zlouporabe. Jer se ranije događalo da se sve radilo ručno, kroz nekakve knjige. Moglo se izdati znak u jednoj ispostavi, u drugoj ispostavi, istoj osobi, zato jer ta međusobna komunikacija i praćenje nije bilo. Rok važenja ovih znakova je bio do sada 5 godina, dobro, još uvijek je, ali se planira da bi bio 3. Novi pravilnik o uporabi parkirališne karte za osobe s invaliditetom uskoro bi trebao biti donesen. Iako će se njime smanjiti krug korisnika, odnosno ovo pravo više neće uživati udruge osoba s invaliditetom, izmjenama su u Savezu osoba s invaliditetom uglavnom zadovoljni. Jer će zasigurno doprinijeti da osobe s invaliditetom imaju bolji pristup parkirališnim mjestima, a još bih rekla da Europska strategija za osobe s invaliditetom planira do 2023. godine pripremiti europsku parkirališnu karticu. Na sjednici je predstavljen i projekt aktivne signalizacije prisutnosti divljih životinja na cestama. Novi cestovni pravci presjecaju do tadašnje puteve divljači, tako da evo, to je jedan pokušaj da se primjenom tih tehničkih sredstava smanji broj prometnih nesreća, jer znamo svi da je vrlo teška naplata takvih materijalnih šteta. Zanimljivo je da se radi o znakovima koji se onda samostalno snabdijevaju odgovarajućom energijom, tako da mogu funkcionirati izvan, da se napajaju na neki drugi način, a funkcioniraju tako da kada se u određenom području pojavi divljač, da onda ti znakovi blinkaju. Za sada su postavljena 2 takva znaka u Gorskom Kotaru, no namjerava ih se postaviti što više diljem županije. Počela je energetska obnova i uređenje fasade starog dijela osnovne škole Čavle. Projekt je vrijedan 600.000 kuna i izvešće se u nekoliko faza. Investiciju zajednički financiraju Primorsko-goranska županija i općina Čavle. Ovaj dio koji izgleda onako starije, još od 65. fasada koja je napravljena, će sada biti nova i pasati uz ovaj novi dio. Novi dio škole s 8 učionica, sanitarnim čvorovima, kabinetima i dizalom dograđen je 2018. godine. Sada će se i stara zgrada energetski obnoviti te bojama prilagoditi novom krilu škole. Zgledat će predivno, uskladili smo boje, vidjet ćete kako će to sve skupa izgledati, šareno, veselo, a opet lijepo. Na starom dijelu škole već je obnovljen krov i stolarija. U novoj investiciji, u prvoj fazi koja je u tijeku, a završit će do kraja srpnja, uređuje se fasada paviljona s južne strane. Evo vidite iza mene drugi dio fasade osnovne škole Čavle. Na proljeće smo otvorili novu rekonstruiranu školu u Dražicama. Znači, 2 prekrasne škole će biti na području Grobinštine i imat će standard na kojem ćemo moći mnogi pozaviditi. Povećanjem standarda i kvalitete života u općini Čavle raste i broj mladih obitelji. Ono što nas posebno veseli je još jedna školska godina gdje bilježimo porast broja učenika. Biti će, znači, za sada prema upisima, prema odlasku u Smaša i upisima u prvi razred porast oko 20 učenika, dakle gotovo jedan cijeli razredni odjel. Ta tendencija porasta je prisutna stalno i nadamo se da će tako i ostati. Projekt obnove starog dijela škole poklon je povodom velikih obljetnica u školstvu. Ovo danas nam je zapravo jedna lijepa prilika da čestitamo i školi i ravnateljici 170 godina obljetnicu od pučke škole i 350 godina opismenjavanja na području grada Grobnika. Na području općine Čavle u ovom trenutku u tijeku su radovi na još 2 značajna projekta obnove koje zajednički financiraju Primorsko-goranska županija i općina Čavle.
Dom zdravlja, radimo sanaciju krova koji zaista bio u vrlo lošem stanju, nova hidroizolacija, nove ploče te unutarnje uređenje zidova koji su isto tako u lošem stanju. Vrijednost je oko 350.000 kuna, također ih sufinancira i općina Čavle i Primorsko-goranska županija. I treće gradilište koje je momentalno otvoreno, gdje smo također partneri u projektu, je sanacija spomenika u Sobolima. U Primorsko-goranskoj županiji danas je zabilježeno 5 novo oboljelih te 9 ozdravljenih osoba od koronavirusa, dok se broj aktivnih slučajeva COVID-19 bolesti na području županije smanjio na 92. Novo oboljeli su necijepljene osobe do 25 godina starosti. Ukupno je tijekom jučerašnjeg dana laboratorijski obrađeno 648 uzoraka briseva. Udio pozitivnih osoba unutar tog broja iznosi 0,8%. Prema podacima Ureda ravnateljstva KBC-a, broj hospitaliziranih pacijenata koji se liječe od COVID-19 bolesti je jednak jučerašnjem te iznosi 11. Na respiratoru se nalaze 2 pacijenta. Tijekom jučerašnjeg dana u županiji nije bilo preminulih osoba od COVID-19 bolesti. Rijeka Irski Galway povezuje veliki kulturni projekt. Naime, ta dva grada bila su Europske prijestolnice kulture 2020. godine, što ih je dodatno povezalo. No suradnja ovih gradova, ali zemalja će se nastaviti i dalje, poručili su riječki gradonačelnik i irski veleposlanik nakon održanog sastanka u Salonu grada. Ocijenili smo da u ovom proteklom periodu je taj fokus bio na kulturi, a sada bi se trebali fokusirati više na gospodarsku suradnju. U suradnju što se tiče gospodarstva vidimo u segmentu projektiranja u brodogradnji. Predstavili smo naravno sve ono što će se u Rijeci dešavati u naredne 4 godine. Mislim da se Irska i Hrvatska sve više razumiju. Grade se mostovi, kulturni i ekonomski, nadam se. To će biti moja uloga u sljedećem periodu. U Irskoj živi 17.000 Hrvata, a Hrvatsku je prije pandemije godišnje posjećivalo 120.000 irskih gostiju. To najbolje govori koliko je veza snažna. Ono što Rijeku još veže s Irskom je i grof Laval Nižan, koji je na Trsatu izgradio mauzolej. Naravno, razgovarali smo i o mogućnosti revitalizacije Nižanove kuće na Trsatu, za što je praktički pripremljen kroz jedan veliki europski projekt obnove guvernerove palače Nižanove kuće. To je nešto što možda neće biti realizirano brzo, ali se rješava projektna dokumentacija. Bitno je da imamo spremne projekte. Poznati Irac, grof Laval Nižan, kako nekad, tako i sada gradi vezu između Irske i Hrvatske. Zato sam, otkad sam došao u Hrvatsku u rujnu prošle godine, žarko želio doći posjetiti Rijeku. Irski veleposlanik posjetio je dječju kuću, a gradonačelnik ga je pozvao da, ukoliko to situacija bude omogućavala, sljedeće godine sudjeluje na Fiumanki i Riječkom karnevalu. Na današnji dan 1862. godine rođen je Gustav Klimt, bečki umjetnik čim su slikama ukrašeni stropovi Riječkog kazališta. Nakon restauracije, radovi su upravo izloženi u Muzeju grada Rijeke, a posjetitelji su danas počašćeni besplatnom vođenom turom, za što je vladao izniman interes. Mislim da je ovo jako lijepa akcija na današnji dan. No, inače mi je bila namjera doći i to obići, a vjerujem da ću još jedan put doći u svojoj režiji polako, bez gužve. I sad sam došla na ovo vođenje po izložbi Klimta. Jer u kazalištu ide redovito, ali je gore visoko i tako. Makar osobno više volim one zlatne žene njegove, ali ovo je lijepo. Izložba Nepoznati Klimt, ljubav, smrt i ekstaza već gotovo 3 mjeseca, unatoč epidemiološkim mjerama, privlači brojne posjetitelje. A kako i ne bi, kada se radovi nastali u Beču, nakon 133 godine ponovno mogu vidjeti izbliza. Fokus izložbe je na 9 slika koje su Gustav Klimt i njegov mlađi brat Ernst te kolega Franz Mač naslikali 1885. za Riječko kazalište, slike koje su nastale u Beču. Osim izložbom, posjetitelji su bili impresionirani obnovljenom palačom šećerane u kojoj se muzej nalazi. Nismo bili ovdje još, tako da, eto, i u biti smo ugodno iznenađeni kako je lijepo uređeno, jer nekada davno, dok je tu bio Benčić, kad sam bila dijete, sam bila u tim prostorima i sad je onako malo, wow.
Izložba Nepoznati Klimt se službeno zatvara 29. listopada, no moći će se vjerojatno pogledati i kasnije, jer slike u muzeju ostaju sve do povratka u kazalište. U sklopu 20. vinodolskih ljetnih večeri ljubitelji klasične glazbe mogli su sinoć uživati u koncertu Zagrebačkog kvarteta u Župnoj crkvi pohođenja Blažene Djevice Marije Elizabeti u Triblju. Večera smo izveli gudački kvartet Jozefa Haydna, opus 76 broj 1. Za njega mi volimo reći da je otac gudačkog kvarteta, ili je stvarno napisao puno, s njim je započela ta era ovog željeznog sastava kvartetskog. Izveli smo Grigov kvartet koji je ovako jako romantičan, pun skandinavskih pjesama, melodija, i mislimo da je vrlo zanimljiv program, malo klasike, malo romantizma. Zagrebački kvartet utemeljen je 1919. godine koncertom u Velikoj dvorani Hrvatskog zemaljskog glazbenog zavoda. Naime, Zagrebački kvartet najstariji je hrvatski komorni ansambl sa odsviranih više od 4000 koncerata na svim kontinentima. Publika je sinoć bila i više nego oduševljena. Bilo mi je prekrasno, kao i uvijek, i vrlo sam zahvalna što u stvari imamo ovakva događanja u našoj Vinodolskoj dolini. Koncert je bio lijep, kvalitetan, kao i uvijek, i sretna sam da sam imala priliku slušati Zagrebački kvartet. 20. jubilarne vinodolske večeri održavaju se u nešto drugačijem ozračju i uz pridržavanje epidemioloških mjera. Program se nastavlja u Bribiru. Sa hit komedijom Operacija Kamp, Ri teatra iz Rijeke, naših starih suradnika i prijatelja. Nadalje, 19. srpnja u ponedjeljak, tradicionalno započinjemo sa književnim večerima u hotelu Balatura, međutim malo u drukčijem izdanju. Naime, prenosit će se uživo, bez publike, putem YouTube kanala Turističke zajednice. Frano Živković nastupit će u Driveniku 23. srpnja, Vedran Ružić u Grižanama 7 dana kasnije. Srpanjski program završava zadnjeg dana književnom večeri i nastupom Alena Polića u Triblju. U subotu se svečano otvara 68. izdanje Pulskog filmskog festivala. Čelni ljudi javne ustanove Pula Film Festivala, grada Pule i jednog od partnera Arena Hospitality Grupe predstavili su bogat program festivala. Njega je na konferenciji za medije u hotelu Park Plaza Histrija predstavila ravnateljica javne ustanove Pula Film Festival Gordana Restović, koja je istaknula da će se festival održati na 15 lokacija, od kojih su 4 rezervirane za filmski program s više od 90 projekcija. Od filmova u konkurenciji tu je 6 hrvatskih i 10 međunarodnih uradaka. Samo svečano otvaranje započinje 21.30 u subotu. Himnu i svečanu pjesmu će pjevati Mijane Govetić, a voditelj programa će biti Tarik Filipović. Imaćemo još jednu glazbenu točku, a završetak će izvesti plesnu točku Hrvatski balet iz HNK Rijeka. Festivalsko vijeće je dalo težinu na zatvaranju sa namjerom da kroz nekoliko godina to postane jedna vrsta malog hrvatskog Oskara. Dakle, to je nešto čemu težimo. Pa će ove godine i zatvaranje imati težinu, drugčiji program, i tu ćemo dati jedan novi pečat kakav on u budućnosti treba biti. Pulskom gradonačelniku Filipu Zoričiću biti će to prvi veliki događaj od kako je na čelu grada, naglasivši važnost festivala za Pulu i njen kulturni život. Rekao bih da smo mi grad filma i da ovakav festival koji ima naziv Pulski, pridjev Pulski, je znakovit i značajan, jer je on zapravo naš festival. A zašto je to važno? Zato što je on svjetski, ima karakter međunarodnog, ima karakter nacionalnog, i naravno da su svi ti partneri važni, to je ta tema, ali on je pulski, uvijek će biti pulski. Dakle, ljudi žive za taj događaj koji je po meni, što se tiče grada Pule, najvažniji događaj u godini, uz ostale mnoge događaje, jer smo mi na svjetskoj pozornici. S obzirom na povoljnu epidemiološku sliku Istre, na festivalu se, obzirom da su filmovi titlovani, očekuju i strani gosti, kojih je ove godine puno više. Vjerujem da će i ove godine to biti jedan lijepi program koji će, evo, 92 filma, stvarno ono, impozantna brojka.
jedan lijepi program koji će ne samo domaći, već i gosti popratiti i imati priliku pogledati film pod zvijezdama na najvećem ekranu i doživjeti nešto posebno, jer mislim da je to ipak rijetkost pogledati film u našoj areni naspram bilo gdje i drugdje. One of the beauties of Pula is the combination of the culture and the resort. Jedna od ljepših strana Pule je kombinacija kulture i mjesta za odmor u prirodi. A jedan od glavnih kulturnih događaja je Pula Film Festival, koji ima dugu tradiciju. Jako smo sretni što možemo doprinijeti ovom sjajnom festivalu i smatram da je on odličan kulturni dodatak za cijelu zajednicu, kao i za sve naše goste. Mi ćemo s naše strane učiniti sve da se Pula Film Festival nastavi održavati. Festival će se odvijati pod uobičajenim epidemiološkim mjerama bez COVID putovnica i negativnih testova. Mjere su takve da arena ima 1500 posjetitelja, u arenu se ulazi s maskom, dolazi se do mjesta, sjedne se, maska se može skinuti i nakon toga pri izlasku u gužvi, koje ćemo pokušati smanjiti, ponovo stavite masku. Uzimat ćemo vaše podatke na diktafon kao inače, u areni će biti otvoreno 6 mjesta za ulaz i izlaz, dezinficirat ćemo ruke. Dakle, to je ono što će biti... Temperatura će se mjeriti samo u zatvorenim prostorima, a u areni ne. Svi festivalski programi osim filmske projekcije u areni su besplatni. A cijena ulaznice za jednu večer u areni je 25 kuna. Za umirovljenike 10 kuna, studente 15 kuna. Tjedna ulaznica je 150 kuna, a obiteljska 50 kuna. U prodaju kreću u subotu, a mogu se kupiti na infopunktu na Đardinima, a već sada možete ih kupiti online na web stranicama Pula Film Festivala. Najavljeni su i popratni programi koji započinju u galeriji Skuca sutra u 21 sat izložbom Marija Crnobori osluškujući dah publike, te u petak u Kinu Vali s početkom u 19.30 otvorit će se izložba Tošo Dabac, barokni kadar Marije Crnobori, nakon koje će uslijediti predstavljanje knjige Vremeplov 5, posvećene glumicama rođenim na području Pule, Lauri Antonelli, Mariji Crnobori i Alidi Vali, te projekcija filma Barok u Hrvatskoj Oktavijana Miletića. Ovog će se vikenda miris oktana ponovno širiti i obroncima Učke. Na rasporedu je 7. izdanje automobilističkog natjecanja Intercars Učka, a koje će ovom prilikom okupiti 150 posada iz 3 države. Dugo smo bili u nedoumici da li ćemo još jednu godinu pauze ili ćemo nastaviti ovo. Presudila je da nastavimo i sve pripreme odrađene, međutim, u ponedjeljak, evo, kako ste svi znate, za našu županiju su određene nove mjere, tako da utrka neće biti baš onako kako smo mi zamišljali. Ipak ona će se sukladno epidemiološkim uvjetima te uz organizirano testiranje na licu mjesta ipak održati. U subotu će biti održana verifikacija i tehnički prijem, dok su u nedjelju na rasporedu 2 vožnje. Za sav promet u nedjelju 18.7. zatvoriti županijska cesta Veprinac-Učka i to u vremenu od 7 do 19 sati. Za publiku smo organizirali prijenos u živo na kanalu RI. Manifestaciju podupiru Grad Opatija, odnosno Sportski savez Grada Opatije. Pozivam sve poklonike tog sporta da dođu, da se uključe u manifestaciju, da pogledaju normalno oni koji imaju COVID putovnice i koji imaju koji su testirani. Mi kao Sportski savez pomažemo tu manifestaciju, uvijek sufinanciramo sa sredstvima koja su znači nam dostavljena od grada Opatije, predviđena za sport i normalno da ove godine možemo čak i više sufinancirati nego što je bilo predviđeno početkom godine našim planom zbog toga što smo sad uveli novi kriterij. Takva je odluka pomogla organizatorima, budući da ih je ove godine neugodno iznenadila neobična odluka Parka prirode Učka, kojom su naknadu za dozvolu održavanja utrke povećali čak 3 puta.